Igračice Ferivija iz Višnjevca godinama imaju sjajne rezultate u mlađim kategorijama i uglavnom stvaraju nove odlične odbojkašice, a sada su i u seniorskom uzrastu ostvarile povijesni rezultat i plasman u prvu ligu, inače drugi rang natjecanja u Hrvatskoj. Nakon što su bile dominantne u prvoj B ligi skupini Istok sa samo jednim porazom, igrali su kvalifikacije s ekipom Žok Ivaneca. U prvom su susretu u gostima poražene minimalno s 3:2 u setovima, a onda su uzvratu u svojoj dvorani nošene sjajnom podrškom navijača ostvarile pobjedu od 3:1 i tako izborile zlatni set. Bila je to odlična igra mladih Višnjevčanki u plavoj opremi, osim prvoga seta kojeg su izgubile na razliku, a kasnije su bile dominantne. U drugom setu ostavile su samo 8 poena gošćama, u trećem 15, u četvrtom setu bilo je 25-16 za Ferivi. U zlatnom setu Višnjevčanke slave sa 15-13 i tako ostvaruju pobjedu i plasman u prvu ligu. Ferivi Višnjevac jedini je klub u Slavoniji koji je izborio nastup na prvenstvu Hrvatske u svih 5 dobnih kategorija. Osim seniorki, prije 3 tjedna mlađe kadetkinje uzrasta U15, koje su bile prvakinje Slavonije i Baranje, osvojile su 3. mjesto u Hrvatskoj, čime su ponovile prošlogodišnji uspjeh kada je generacija 2008. godišta također osvojila državnu broncu.